Evo nam starta, idemo malo pozdraviti pljeskom trkačice prve skupine. Gabrić, Marušić, Grgić i Milić. Ovdje će biti u stazi 4:13:65. Evo nam druga skupina, Trohar, Pudika, Jakovljević, Kovač, Blađević, Krum, Matko i Medved. Marta Medved u stari 8, a ovdje će biti pobjednica u stazi 7, čini se brža utrka, 13:11, Laura Matko. Tablicama trenutno drugo mjesto, idemo odmah na utrku žena, četvrta skupina. Vidimo 12:92, trenutno vodeći rezultat, ovo je sada na 12:90.